zaručniku dok još nije ugrabljen. Ljubitelju duše moje, vječni nebeski zaručniče, od početka obećavaš ja sam s tobom, daješ da tvoja radost bude moja, slavim, veselim se. Ljubazno daješ odgovor predstavnicima krstiteljevih učenika i farizeja, koje je očito revna gorljivost ujedinila, poste i poste. Mi, svatovi, tvoji smo učenici i ne oslanjamo se na snagu svojih teških vježbi, nego na tebe, jer nam daješ svoje sveto odijelo Sina Božjega. Tebi je važan sadržaj, važna ti je i posuda. Ne smijem tako raditi da uništim i jedno i drugo, i napitak i čašu. Ne smijem tako postupati da zbog svojega običaja tvoju ljubav zaniječem, pa toliki gladuju, a sve zbog naše sebičnosti i nemara. Doći će dani posta, doći će tvoja muka i tvoj križ, kad podivljali uglas zavrištimo ukloni. Dobar je post, post kakav je tebi, mio, ali stara oholost ne vrijedi ništa, zar da starinsko odjelo još više razderem? Darivaš nam novo vino, to je tvoja krv, koju za naše otkupljenje prolijevaš, da ga u nove, čiste duše primimo.